Filip Vujanović. Dragi prijatelji, dobrodošli na pobjedničku konvenciju predsjednika gospodina Filipa Vujanovića. Večeras neću biti opširan, samo ću kazati da 7. aprila sigurno pobjeđujemo. Pobjeđujemo sa željom i vizijom bolje budućnosti Cetinja i Crne Gore. A naša želja i vizija ujedno i težnja našeg predsjednika Filipa Vujanovića. Filip Vujanović je čovjek koji se borio za Crnu Goru i ostvario snove mnogih generacija podižući crnogorsku zastavu na East Riveru. Filip Vujanović je političar i predsjednik koji u vremenu najvećih političkih izazova povlačio prave poteze. Čovjek koji uvijek bio tu u svoj narod kada mnogi to nisu učinili. Cetinje dobro zna ko je Filip Vujanović, jer je on kao predsjednik tu sa nama u crnogorskoj prijestolnici među ljudima koji ga poznaju. Poznaju ga i zato jer je Crna Gora danas prepoznata kao društvo sa razvijenom demokratskom sviješću i skladnim odnosima među narodima, čemu je on dao nemjerljiv doprinos. Filip Vujanović svojom odgovornošću, istrajnošću, mudrošću i vizijom zaslužuje našu punu podršku. Podršku da idemo naprijed do evropskog standarda i kvaliteta života svih građana Crne Gore. A što reći o takozvanom nezavisnom kandidatu opozicije? Sa ovog mjesta poželjeću mu sve najbolje uz obećanje da iz crnogorske prijestolnice neće dobiti podršku. Neće dobiti, dragi moji sugrađani, jer se odavde kretalo u sve te pobjede i misije koje su nerijetko život značile, kako je to bilo i prije 7 godina kada smo se borili za obnovu nezavisnosti, a kada nezavisni kandidat, ili kako to za sebe kaže, pravi predsjednik, nije htio da učestvuje u njoj. Zbog toga mu poručujem, nezavisni kandidatu Andrija Mandiću, nećete dobiti podršku Cetinje i Crne Gore. Nezavisni kandidatu Nebojše Medojeviću, nećete dobiti podršku Cetinje i Crne Gore. Nezavisni kandidatu 3-1, nećete dobiti podršku Cetinje i Crne Gore. Prošlost nas uči da su se u istoriji Crne Gore pravim kandidatima i pravim vođama često predstavljali krivi i lažni, a da pamte svoju prošlost i da baštine sve što je dio crnogorskog identiteta, oni koji se predstavljaju kao nezavisni to bi i znali. Nije su oni pravi, niti to ikad mogu biti, jer zamislite tog kandidata, čovjeka koji predstavlja trojicu, a koji je u svom selu dobio jedan jedini glas. Baš zato odavde njemu želim poručiti da i on za svoje i dobro Crne Gore zaokruži broj 1. Dragi prijatelji, 7. aprila podržat ćemo i prvog i pravog i sadašnjeg i budućeg predsjednika Crne Gore. Naprijed Crna Gora, broj 1, Filip Vujanović.